Doktore Kvesić, odakle je motivacija da se krenete baviti medicinom i kako je počelo vaše liječničko putovanje? Kad sam bio jako mlad, ja sam htio biti pilot, ali sam htio biti i liječnik. Bilo je tu malo dileme oko toga čime se zapravo u životu baviti i onda se dogodilo to da nisam prošao liječnički pregled za pilotsku školu. Vaša specijalnost su ozljede i bolesti kralježnice. Kako ste se odlučili na tu specijalizaciju? Upisao sam Medicinski fakultet u Zagrebu 79. godine i kada sam završio fakultet, vratio sam se u svoj grad, u Slavonski Brod, i htio sam se baviti ortopedijom. Tamo je počeo rat, pa smo odradili i rat. Bio sam hirurg na prvoj crti obrane. Tada je krenula specijalizacija iz ortopedije, gdje sam ja zapravo primijetio kako puno ljudi dolazi sa problemom kralježnice u ortopedima, a opći ortopedi izvan klinika zagrebačkih zapravo o kralježnici relativno malo znaju. Nakon 3 godine specijalizacije iz ortopedije, na veliko iznenađenje kolega, odlučio je ipak specijalizirati kirurgiju. Na Zagrebačkoj klinici za traumatologiju su vrlo brzo zamijetili njegove interese, te mu i ponudili posao. Radio sam u klinici za traumatologiju 17 godina. Na odjelu za kirurgiju kralježnice. Ja sam se naputovao po svijetu, bio na edukaciji, na specijalizaciji posvuda. Svađi sam bio, ali na kraju moram reći da sam najviše naučio od svojih starih kolega. Na klinici za traumatologiju je imao priliku godišnje raditi i po 200-tinjak velikih operacija, te tako izbrusiti svoje kirurške vještine, ali i učiti od starijih kolega. No kako bi se mogao više posvetiti radu na suvremenim i manje invazivnim metodama, odlučio se zaplivati privatnim vodama. Primijetio sam da ima jako puno pacijenata koji imaju velike probleme s kralježnicom, a kojima zapravo kirurgija ne može pomoći. A nije im mogla pomoći ni fizikalna terapija i konzervativno liječenje. I ja nisam htio, kad mi dođe pacijent sa problemima s kralježnicom, reći čujte, to nije za operaciju, doviđenja. Upravo zbog takvih pacijenata počeo je sve više istraživati spine pain management metodu, koja je u to vrijeme bila novost u Hrvatskoj. Spine pain management je jedan način liječenja bolnih stanja kralježnice, uglavnom radi degenerativnih bolesti kralježnice, gdje se na jedan minimalno invazivan način sa iglom, koja se pod kontrolom rengena postavi na točno određeno mjesto na kralježnici, i onda se kroz iglu ili dade lijek ili posebne vrste igala služe kao elektrode kojima se radiofrekventnom strujom zapravo uništi jedan dio osjetnih živaca koji prenosi bol iz nekih struktura kralježnice. U dobi od 50 godina poželio je promjenu te odlučio osnovati prvu privatnu polikliniku u Hrvatskoj koja je specijalizirana za liječenje bolnih stanja kralježnice. Ja ne volim biti površan. Želim se pacijentu posvetiti onoliko koliko mu se treba posvetiti. Nažalost, u državnoj bolnici u to vrijeme to nije bilo moguće. I zbog toga sam odlučio otići iz državne bolnice i otvoriti privatnu polikliniku gdje ću se više baviti tom vrstom, tom granom medicine, kirurgijom, ali nakon nekog godina sam vidio da ne mogu sam i da se moram pridružiti jednom većem privatnom sistemu gdje mogu pod istim krovom pacijentima ponuditi zapravo sve. Vođenje privatne klinike, osim liječničkih sposobnosti, zahtjeva i one menadžerske. Između ta dva vrlo stresna zanimanja, uvijek bi kaže, radi odabrao kirurgiju, odnosno pomaganje pacijentima. Kirurg mora donositi odluke brzo, u točno određenom vremenu i zbog greške neko može izgubiti glavu. Poduzetništvo, s druge strane, je vrlo stresno, ali druga vrsta stresa. Može se izgubiti nešto novac, može se izgubiti puno novaca, ali bar neće niko izgubiti glavu zbog toga. Što biste savjetovali mlađim kolegama? Da puno uče i da puno rade. Bez puno rada nema napretka u struci. Kirurgija je takva struka. Ako to nemate u rukama, niste kirurg. Možete milion knjiga pročitati, ali ako to nemate u rukama, onda to ne možete napraviti kako treba. Kakvi su vam planovi za budućnost? Doživjeti mirovinu u relativnom zdravlju.
evo, to je prvi plan za budućnost, održati visoku stručnu razinu rada, to mi je važno.